Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božim rukama. Novinari su ih pitali ko je Isus Christ. A crkva je i ljuska i Boža. A vi ste novinari, vi istražujete. Isus Christ je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijepo vas pozdravljam poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i gledatelji VTV-a, SBTV-a, Plave i Z1 televizije, radio televizije Herceg Bosne i televizije Jadran. Ja sam Branimir Gubić, dobrodošli u Argumente. Danas govorimo o vjerskoj diskriminaciji u Republici Hrvatskoj. Podosta je to široka tema o kojoj će govoriti u idućih četrdesetak minuta moji gosti. Izvanredni profesor dr. Ivica Pažin, predstojnik Nacionalnog katehetskog ureda Hrvatske biskupske konferencije, sestra Smilja Čirko, predstojnica katehetskog ureda Sisačke biskupije i Marijana Petir, zastupnica u Hrvatskom saboru, dobro nam došli. Hvala vam lijepo, U emisiju se možete uključiti i vi, poštovani slušatelji i gledatelji, putem SMS-a na broj 0994609988 ili putem komentara na video prijenos uživu na našoj Facebook stranici. Kao uvod u emisiju predlažem da poslušamo izvješće o netrpeljivosti i napadima na katoličku crkvu i katoličke vjernike u Hrvatskoj 2020. godine. Kratko ga je za naš radio, za našu emisiju predstavila gospođa Željka Markić, izvršna direktorica udruge u ime obitelji, pa poslušajmo. Udruga u ime obitelji je prošle godine po prvi puta objavila izvješće o napadima na Katoličku crku i katoličke vjernike što inače je standard u drugim e, europskim zemljama. E, mi smo se koristili metodologijom rada nekoliko većih organizacija koje prikupljaju takve podatke i ovo izvješće iznijelo na vidjelo svojevrstan društveni fenomen u Hrvatskoj, a to je da se gotovo 90% posto građana s jedne strane izjašnjavaju kao katolici i u tom smislu je katolička vjerojatno Većinska, a istovremeno je ta većina izložena sustavnim napadima dijela medija, političara i aktivističkih skupina koje su upravo specijalizirane za napade na Katoličku crkvu i vjernike. Te društvene okolnosti kojima manjina sustavno napada i zloupotreba medijske političke moći lažno prikazuje većinsku skupinu katolike. Su u prošlosti bile povezane sa totalitarnim režimima u kojima su i politika i mediji bili dio represivnog aparata za vladanje manjine većinom. Mi smo u izvješću naveli da je potrebno napraviti daljnju detaljnju analizu ovog um, fenomena. Mi smo u izvješću napade na katoličku crkvu i vjernike kategorizirali u dvije glavne skupine. Dakle, prva je netolerancija i diskriminacija sprem katolika i druga nasilje i napadi na objekte i imovinu katoličke crkve. Naveli smo konkretne primjere za prvu skupinu, dakle za lažne optužbe i lažne vijesti protiv biskupa i svećenika, hajke i lažne vijesti o svećenicima, napadi na katolički nauki, i vjeru javnom blasfemijom i širenjem neistina o katoličkom nauku, iznošenje neisti na oblaženiku katoličke crkve Alojzu Stepincu, napadi medijski pritisak oko održavanja svetih misa tijekom pandemije, hajka na misa zadušnica za blajboljške žrtve ili druge žrtve, izražavanje mržnje i netrpeljevosti prema crkvi, kontinuirani napadi na održavanje vjeronauka, iznošenje neistina o tome i blačenje katoličke crkve. Tako da rekla bih da je lista tih napada duga, da se s njom u javnosti nedovoljno bavimo i da je sigurno potrebno nastaviti pratiti što se u ovom području događa u hrvatskom društvu i mi evo planiramo vrlo brzo objaviti naše drugo izvješće koje će se odnositi na 2021. godinu. Hvala gospođi Markić na kratkom izlaganju. U iščekivanju smo novog izvješća kako je i najavila. Evo vjerujem da ćemo se tijekom emisije i nadovezivati na ovo izvješće, recimo da je povod emisiji nedavni događaj u gradu Sisku, odnosno Sisačkoj biskupiji, kada je 14. ožujka iz grada Siska na adresu devet gradskih osnovnih škola stigao u dopis u kojem se prikupljanje humanitarne pomoći dopušta samo gradskom društvu crvenoga križa a svim drugim privatnim humanitarnim organizacijama to se zabranjuje pa tako i caritasu kontaktirali smo grad sisak vezano uz ovaj događaj odnosno postupak ali do početka ove emisije nismo dobili odgovor na naš upit e, najčešće vrste napada koje uključuju dakle napad na katoličku crkvu dokumentirano u ovom izvješću između ostaloga e, tu pripada i hajka protiv vjeronauka u školama javnog prakticiranja katoličke vjere, a da kako tu onda možemo ubrojiti i djelovanje Caritasa. Sestro Smiljo, vas za početak uvodno evo pitamo da nam objasnite što se to točno dogodilo između grada Siska i Sisačke biskupije, što je privuklo medijsku pažnju prije mjesec dana, otprilike tako nekako, početkom ožujka. A što je to gradu Sisku bilo sporno glede akcije koju provodite već devet godina? Pa, ja bih rekla da sam ja bila vrlo neugodno iznenađena jer smo za ovu akciju koja se provodi već devet godina imali sve dogovore i da smo zapravo tu akciju prijavili samom gradu Sisku. 2013. godine kada smo željeli poći jer se otvorila pučka kuhinja u dogovor da se za karitas prikupljaju sredstva, pozvali smo ravnatelja svih škola kojih imamo 56, da se okupe u gradu sisku odnosno u našoj biskupiji prije samog poziva ravnateljima dva mjeseca prije toga uputila sam dopis gospođi gradonačelnici u kojoj sam tražila da me primi i da joj pojasnimo zapravo što bismo mi htjeli radi lokalne zajednice što bismo htjeli da se uključe mladi i djeca unutar naših škola u tu akciju i zapravo da ih humanitarno da ih pripremimo da imaju empatiju prema onim ljudima koji nemaju, onoj djeci, jer je većina naših škola to što smo prikupljali dijelila djeci svoje škole. Znači namirnice nisu samo stizali u Karitas, nego smo dali mogućnost da oni u svojoj lokalnoj zajednici u kojoj živi, gdje djeluje ta škola, da oni to mogu i ovaj, ponuditi učenicima koji su slabijeg imovnog stanja. Da, gradonačenica nije odgovorila na dopis, nije nas željela primiti, tako da smo mi 23. rujna organizirali susjed za ravnatelji i ponovo uputili dopis dva tjedna prije gradonačelnici da dođe i da bi bilo dobro da posjeti ravnatelje i da ih pozdravi i da je izložimo. gradonačelnica nije odgovorila ni na taj dopis, ali je poslala svoga zamjenika i savjetnicu za osnovno školsko obrazovanje iz grada Siska da to na tom susetu ravnatelja e, govorila je naša ravnateljica o potrebama pučke kuhinje i o tom što sve čini jer smo oko 150 korisnika sad ih je već 200 imali tada te 2013. godine na pučkoj kuhinji u našem Karetasu u Sisku e, e, gradonačelnica nije došla mi smo ravnateljima izložili Psa, jedno od važnijih predavanja je imala jedna vjeručiteljica koja radi u društvu Crvenog križa i ona je malo iznjela način na koji crveni križ funkcionira i kako bismo zapravo i mi mogli nakon toga susreta ravnatelji su shvatili tu akciju našeg caritasa s obzirom da su bili iz grada predstavnici mi smo očekivali da su oni to prihvatili jer nitko od njih se nije referirao na to ili rekao nešto protiv da to ne može proći ako su već bili imenovani od ravnateljice od gradonačelnice mogli su se referirati na sve to tako je 2014. godine krenio naš dopis po pitanju skupljanja za pučku kuhinju za tu djecu i obitelji koje su slabijeg imovnog stanja I tako ta akcija traje već 9 godina i do ovog trenutka sve je bilo u redu Da Ko u ovoj priči uh, sad ima, uh, nosi cijelu priču, je li to Hrvatski karitas, je li to vjeronauk uh, odnosno katehetski ured, škola, grad, sisak, evo ko tu što uh, je napravio krivo jer u priopćenjima smo vidjeli da se referira na vjeronauku u školi, na, na vjeroučitelje, da se pisalo da je to sastavni dio kurikula, pa sad je li se tu nešto pomiješalo ili nije? Zapravo nama je bilo možda najteže od svega toga optužba koja ne stoji da su učitelji i nastavnici putem te akcije ucjenjivali djecu za ocjene, za uspjeh u školi. To je nešto što ne stoji jer naši vjeručitelji nisu bili voditelji, odnosno provoditelji te akcije. Dopis je uvijek išao ravnateljima, ravnatelji su poslali oglasnu knjigu razrednicima i razrednici razreda su provodili tu akciju. Znači tu naši vjeručitelji zapravo nisu imali osim oni koji su bili razrednici unutar školskog sustava. Tako da je malo nas iznenađuje to da je to definirala, a to nije točno Znate, mi smo Kontaktiram svakodnevno sa svim ravnateljima vjeručiteljima, učiteljima Jer Sisačka biskupija ima svake godine Duhovnu obnovu za prosvjetne djelatnike Na toj duhovnoj obnovi okupi se Oko 120 učitelja Prosvjetnih djelatnika i ravnatelja Mi ih educiramo Mi u smislu eh, pokušavamo Reći eh, kakav u kakvu ulogu ima sam vjeronauku unutar školskog sustava, a na to imamo pravo, jer ovo godišnji kurikulum u kojem i piše da je humanitarno djelovanje jako važno unutar i da se treba provoditi unutar škola. Dakle, ovo nije išlo preko vjeronauka, nego preko ravnatelja i nastavnika, odnosno razrednika. Da. Ali mogli bismo reći da je ova akcija na neki način i sastavni dio kurikula da. školskog vjeronauka. Da, evo, ima, mogla bih i pročitati zapravo što sve piše u tom, jer se tu izrečito spominje ta humanitarna djelatnost i mogućnost da i vjeruđitelji provode tu akciju unutar škola. Kako ste vi kao Karitas, kao biskupija reagirali na ovu zabranu? Jeste li pokušali stupiti u kontakt s gradom? Jeste li dobili kakvo očitovanje? Zapravo uvijek pokušavamo nekakav miran način riješiti to. Poslali smo dopis gospođe gradonačelnici da primi ravnateljicu kareta sa imene na razgovor da se malo, da joj objasnimo zapravo u čemu je problem. Ona je od tada nije odgovorila nakon jednu par dana poslala je dopis i rekla nam da mjesto nije ovakvim akcijama privatnim u drugama nije mjesto. Mislim da Caritas nije privatna organizacija i da ona ima svoj 80 godina. Zaboravila sam reći da je ta naš sastanak s ravnateljima, kada smo željeli malo progovoriti od Karitas, bio povodom 80 godina Hrvatskog Karitasa, koji se slavio, mislim, 18. listopada te iste godine. Željeli smo malo evo, dati i važnost tom Karitasu i kako je to bitno za odgoj djece, da mogu u svoje zajednice prepoznati one koje, s kojima je najpotrebnije i za koje mogu nešto učiniti. Tako da ovaj, žao nam je što gradonačenica nije željela primiti nas, nego je odgovorila da se moramo mi zapravo je, kao naredbu nekakvu morate učiniti, vama nije mjesto tu i tako dalje. Onda sam se ja razmišljala pa nije dobro, jedan takav način na komunikacija nije dobro, ja sam ponovo zamolila da nas primi, da joj se zahvaljujemo na odgovor, da mi razumijemo koji je status vjernauka unutar školskog sustava, i da mi ne želimo o tome razgovarati, nego o ovoj situaciji, ovoj činjenici njezine zabrane. Međutim, ona je novinarski Slobodne Dalmacije dala priopćenje u kojem optužuje i učitelje i nastavnike za... Evo, to nas je možda malo i ponukalo da razmišljamo zapravo što dalje i koje korake dalje poduzeti radi te situacije. Gospođo Petiru, u ovu priču ste se uključili i vi, podnijeli ste prijavu pučkoj pravobraniteljici protiv grada Siska zbog diskriminacije po osnovi vjere i obrazovanja. Što vas je navelo da to učinite? Mislim da je ovo absurdna situacija koja pokazuje da u stvari još uvijek postoje političari u Hrvatskoj koji razmišljaju na jedan totalitaran način gdje isključuju sve one koji misle drugačije u ovom slučaju, dakle isključuju 90% građana svog grada koji su se deklarirali kao katolici, kao vjernici kao kršćani osim toga između 75% i 85% djece pohađa vjeronauku u školu što znači da se njima ta nastava mora osigurati ne samo u smislu neke teorije, već i prakse. Dakle, djecu treba učiti djelotvorno ljubavi, a kako ćemo to napraviti ako to ne pokažemo na osobnom primjeru i dijelima. Ja sam reagirala zbog toga što pučka pravobraniteljica jest čuvarica ljudskih prava, odnosno zakonodavstva koje se odnosi na očuvanje ljudskih prava i po zakonu o pučkom pravobranitelju, ali i po zakonu o suzbijanju diskriminacije. Um, primijetila sam da bivša pučka pravobraniteljica toj temi nije posvećivala gotovo nikakvu pažnju i to sam rekla i u svojoj raspravi u Hrvatskom saboru i ponukala sam novu pučku pravobraniteljicu da se pozabavi temom vjerskih sloboda koje u Hrvatskoj ne bi trebalo uzimati zdravo za gotovo, kao što smo čuli na ovom primjeru, a takvih primjera ima puno više jer smo i u uvodnom dijelu slušali samo o onim primjerima o kojima mediji izvještavaju, a kad bi se dublje nekako zagreblo ispod površine, onda bi se vidjelo da te diskriminacije, govora, mržnje koje se upućuju prema kršćanima ima, ima puno više. Zbog toga sam i od potpredsjednika vlade i ministra unutrašnjih poslova, gospodina Božinovića, zatražila da se uvede sustav evidentiranja zločina iz mržnje prema kršćanima, jer to traži od nas i OSS. O tome bi trebao izvještavati vladin ured za ljudska prava, no ne znam zašto se to još uvijek nije uspostavilo, tako dakle, da sam dobila i odgovor i obećanje da će se sa takvim vidom izvještavanja napokon krenuti. Jer to što uh, katolici, pa onda ako, ako uzmemo šire i kršćani, čine većinu uh, u hrvatskom društvu, ne znači da nisu diskriminirani. Da pa će, um, nije skroz jasno na koji način i koga motivira uh, kad mu je potreban novac da baš provali u uh, crkvu, a ne možda u neki drugi objekt, zato što se to uzima zdravo za gotovo da je to prešutno dozvoljeno ili da okrene sve križeve na groblju jer se tako zabavlja. Dakle, tome treba stati na kraj, kao i proglašavanju vjernika katoliko-talibanima, nazivanja pogrdnim imenima, izrugivanja našim vjerskim simbolima i onom što smatramo svetinjom. Da se vratimo na pitanje grada Siska. Dakle, postoje jasni zakoni u Republici Hrvatskoj, postoje međunarodni ugovori kojih smo mi potpisnici, oni se moraju poštivati. To se odnosi apsolutno na sve. Do nepoštivanja tih zakona i međunarodnih ugovora došlo je u gradu Sisku ne prvi put, nadam se da možda možemo reći zadnji put, iako kad imate režim, jer ne mogu to drugačije nazvati nego režim, to je takav oblik vladanja, gdje se krše ljudska prava, gdje se krše vjerska prava koja su sastavni dio deklaracije o ljudskim pravima, onda se mora reagirati. Pučka pravobraniteljica je po modelu Poncija Pilata oprala ruke i rekla je ah tu je riječ o djeci, pa onda nek se očituje pravobraniteljica za djecu proslijedila je njoj moju prijevu i koliko sam vidjela pravobraniteljica za djecu zatražila očitovanje od gradonačelnice grada Siska vezano uz taj moj podnesak pa ćemo sad vidjeti hoće li gradonačelnica i ovaj put reći da ne poštuje institucije ove države pa neće odgovoriti ništa ili će dati svoje obrazloženje nedopustivo je da gradonačelnica katoličku crkvu i caritas naziva privatnim organizacijama da radi razliku između crvenog križa i caritasa da nakon što zabrani akciju caritasa u sisačkim e, gradskim školama osnovnim školama paralelno dozvoljava nekim udrugama suspektne ideologije da nastupaju u školi i ulaze u razrede. Dakle, ovdje je riječ o jasnoj diskriminaciji. Ja očekujem da se primjeni zakon o suzbijanju diskriminacije i da se napokon reagira. Profesore, pažin, vaše viđenje i vaš ostrat na ovu situaciju koja se dogodila u Sisku, iako ova akcija nije išla preko vjeronauka, mnoge ovakve i slične akcije se redovito Uh, provode u sklopu nastave vjeronauka. I to nema ništa sporno. Razmišljajući u kontekstu ovoga konkretnog slučaja, a nadovezujući se na poštovanu kolegicu Petir, htio bih reći doista sljedeće. Razočaran sam s obzirom na situaciju koja se dogodila i koja se na ovaj način razvija, ali iznenađen uopće nisam. Razočaran sam i žalio kao predsjednik nacionalnog katehitskog ureda Hrvatske biskupske konferencije iz, zbog različitih razloga. Prvo, što je i ono univerzalno dobro kao opća vrijednost poprimilo ideološke karakteristike ideološka obilježja, te u određenom kontekstu, u konkretnom slučaju u gradu Sisku, dobro Karitasa nije dovoljno dobro kao što je to dobro Crvenog križa ili nekih drugih institucija. Kada u tome kontekstu ideologija zatomi plemenitost i ono humano, to na određeni način izražava da gradonačelnici u konkretnom slučaju, ali to nije jedini slučaj i nije Sisak jedini grad u kojemu se to na različite načine može dogoditi u kontekstu teme o kojoj razgovaramo, a to je diskriminacija pa i vjeronauka na različitim razinama, to je snag da gradonačelnici nisu, kao što je rekla kolegica Petir, najvažniji oni koji su bili u potrebi koji dan danas jesu u potrebi s obzirom na, svoju, na svoje egzistencijalne mogućnosti ili ne ideologija je u tome kontekstu nadvladala ono humano što se ni u kojem slučaju ne bi trebalo događati drugo zbog čega sam žalostan jest što mi se čini da odgovornost uh, uh, za riječ za čin za dijelo, pa onda i za odluku pojedinac u našem društvu raste s obzirom na službu koju netko obavlja. Što je netko na višoj službi u političkom smislu, taj bi morao puno više imati osjećaja za kulturu, komunikacije, artikulacije, a onda i tolerancije prema drugome i drugčijem. U ovom slučaju smijemo reći da je došlo do kulture ignoriranja u potpunosti, ne samo prvi puta kao što čujemo i ne samo akcije Caritasa u kontekstu vjeronauka u školi, nego i šire kulture ignoriranja jednog subjekta koji je s obzirom na ono što jeste, to je vjerska zajednica, katolička crkva na lokalnom i konkretnom mjestu, sastavni dio ne samo identiteta toga lokaliteta, nego i nego i, i, i identiteta ovoga društva u kojemu se nalazimo. I konačno, žalostan sam i razočaran upravo u tome smislu, ali ne nažalost i iznenađen, što se i na ovoj razini ponovno ponavlja ono što smo mogli biti svjedocima diskriminacije kada je riječ o vjeronauku u školi neovisno o kojim se akcijama radi koji se s vremena na vrijeme ali uvijek učestalo i trajno događaju u javnom i u političkom i društvenom prostoru zašto to ne bi mogla učiniti jedna gradonačelnica jednoga grada poput siska ako je već i ministar znanosti nedavno u određeno vrijeme u određenom političkom kontekstu sebi dao za pravo donositi odluke o održavanju i ustroju i organizaciji vjeronauka u školi samo u prva dva sata osnovne škole ili u prva dva sata srednje ili samo u zadnjim školama, u zadnjim satima škole, kada je taj isti ministar htio na određeni način ukinuti i zabraniti sva molitvena i druga na druge oblike izražavanja vjerske slobode koje su subjektivno pravo svakoga vjernika i svake osobe u kontekstu njegovoga dostojanstva takvih različitih primjera na različitim političkim, ali onda i ovim društvenim općim razinama doista imamo i stana u dan. Oni koji možda najviše pridonose takvom jednom okruženju nezrelog i netransparentnog ophođenja prema vjeronauku u školi su čini se zato stvorene mrežne stranice pojedinih aktivističkih udruga o kojima je ovdje bilo riječi njihove nazive i imena neću ovdje navoditi ali čini se da su tako barem stoji na njihovim pozivnim stranicama stvoreni upravo zato da se javljaju kako bi što više kritizirali ignorirali ili iznosili sve ono negativno ili loše kada je riječ o katoličkoj crkvi kao subjektu u ovoj društvenoj političkoj sredini ali i kada je riječ o vjeronauku u školi sve je to nažalost znak da pojmanje sekularnosti i lajičnosti ovoga našega društva i države, koja je za katoličku crkvu sve to tlo, ako to tako smijem paradoksalno reći, još uvijek nije u političkom smislu zaživjelo onako kako bi trebalo zaživjeti. Prema našem razmišljanju, posebno kada je riječ o vjeronauku u školi, Postoje dva principa na kojemu se temelji ta sekularnost ili lačnost jedne države, a to je autonomija i suradnja. Autonomija označava princip u kojemu dvije različite institucije, neovisno jedna od drugoj, izvršavaju u okviru jednoga predmeta svaki svoju zadaću. Mnogi će reći u tome kontekstu da je vjeronauku u školi znak manipulacije Katoličke crkve u našem političkom i društvenom okruženju. Možda zvuči paradoksalno, ali ja osobno tvrdim nakon 30-godišnjeg iskustva vjeronauka u školi, da je vjeronauk u školi pravi snah sekularnosti i lačnosti ove države. Gdje je autonomija države s obzirom na odgovornost prema vjeronauku se u potpunosti u potpunosti, u zakonodavnom smislu ostvaruje neovisno od drugoj instituciji koja je odgovorna za a to je katolička crkva na temelju drugoga principa, a to je suradnja. To je jedna pozitivna neutralnost države, koja se ne smije vezati ni sa jednu konfesiju, a koja mu to mora otvarati put slobode izražavanja vjere na koju smo svi pozvani i ustanovno mi je to zagarantirano, na području vjeronauka u školi može doista e, e, izaći na površinu kao pravi primjer međusobnog dijaloga države i crkve to barem kada je riječ o crkvi pokušavamo na određeni način promovirati možda zvuči paradoksalno ali crkva je u tome kontekstu ona koja baš podržava laičnost i sekularnost društva u kojemu se nalazimo gdje će svatka, svaka institucija imati svoju odgovornost za svoje područje djelovanja Sestro Smiljo, dotaknuli smo se, vi ste se dotaknuli i rekli da su bili prisiljevani nastavnici, odnosno učenici, sudjelovati u akciju, inače će imati loš školski uspjeh. Pa evo, dotaknimo se toga. Damo je u tom priopćenju bilo navedeno humanitarna, privatna humanitarna organizacija, potom da akciju provode učitelji nastavnici, a da će to štetiti učenicima u školskom uspjehu. Spomenuli ste da planirate neke druge korake napraviti? Što je sa svim ovim spomenutim? Je li to laž? Je li to, kako ćete se sad obraniti s obzirom na to izrečeno? Imate li saznanje da je netko nekome prijetio i može li uh, ocjena s obzirom na ovu akciju biti uopće upitna učenika? ma to je stvarno notorna laža evo ja to moram reći to možda nije lijepo ali ja sam iskomunicirala i po pitanju naših vjeručitelja i po pitanju učitelja koji radi u školama jer imam izričito dobru suradnju sa svim ravnateljima i e, žao mi je što se možda i oni ponekad povuku pred nekom većom silom i ne žele izići van sa svim onim što oni misle o cijeloj toj priči unutar grada siska one škole koje pripadaju gradu sisku zbog straha. zbog straha da a mi znamo što je totalitarizam i koji on strah izazive u ljudi. To su vam i poslovi, ne možete ostati bez posla. Danas je jako teško naći, pogotovo u Sisku, posao i tako da ljudi pomalo i strahuju od svega toga. Ja nisam u prvom mahu spomenula, ali mi imamo nekoliko primjera te diskriminacije po pitanju vjere. I evo to bih rekla, potres je izazvao veliko dobro po cijeloj našoj domovini i empatiju svih ljudi prema banovini koja je bila dosta osiromašena e, kontejnere koji su dobili putem hrvatskog caritasa oni korisnici gradonačelnica je nekom svojom odlukom nije željela da ljudi primaju hranu. To su kontejneri u kojima su živjeli i muslimani i pravoslavci. Znači, naš karitas i hrvatski karitas nisu birali ljude po vjeri i naciji i pripadnosti bilo kojoj, nego su svim onim ljudima koji su u potrebi dali kontejnere. Tako da smo dobili prijavu ljudi su došli u Caritas tužit se da dobivaju hranu kao svi oni drugi u kontejnerskim naseljima, kao i svi oni drugi kontejneri koji su primljeni od nekih drugih organizacija i koje su dobili ja sam nazvala zamjenika gradonačelnice jer mi do nje ne možemo doći. Znači to je jedan od problema gdje ona nama ne želi uspostaviti nikakvu suradnju, a što bi bilo jako dobro na korist na cijele lokalne zajednice jer crkva bi on, njoj, Sisačka biskupija ovdje bila jedan dobar partner. Znači bili bi jako dobri suradnici jer i naš biskup i svi programi koji radimo su na korist te lokalne zajednice. Tako da smo mi poslali dopis gospodinu Krički, on se nije, nije nazvao, ja sam njega osobno nazvala i rekla ako se nešto ne promijeni, ako ljudi koji žive u tim kontejnerima koji su dobili od Hrvatskog karitasa, da ćemo mu poduzeti još neke druge korake. Međutim, brzo se to riješilo, znači ljudi su dobili. Druga stvar koju je gradonačelnica već kojih 12 godina, od koje je sisarska biskupija, ne da nam ući uh, u vrtiće. Po zakonu imamo pravo, znači u odgoju vjeri, je dozvoljen u svim drugim vrtićima ona ne da u vrtiće svoje koji jesu u gradu sisku sve druge vrtiće možemo ali ne možemo po tom pitanju mi smo školovali 12 odgajatelja i odgajateljica koji bi mogli odgoj u vjeri provoditi u vrtićima znači od, mi smo od početka nekako diskriminirani dakle vi ste sad naveli neke primjere koji su zapravo očiti primjeri vjerske diskriminacije je. dakle da. krše se vaša prava Gospodin petir vi ste rekli da ovo sad nije izniman slučaj da se to već događa više puta čini mi se ako se vratimo koju godinu unazad da je problema bilo i sa hodom za život u sisku pa tako je dakle, gradonačelnica osobno sa svojim stranačkim kolegama organizirala direktne napade na hod na život koji su evo isključivo zahvaljujući toleranciji hodača naše strane e, prošli bez ikakvih ekscesa i naravno policije koja je bila između jer e, su suradnici i podržavatelji gradonačelnice e, osim ružnih riječi koje su uzvikivali bili spremni i na fizičke obračune što stvarno pokazuje jednu netoleranciju također moram reći da se primjećuje da gradonačelnica radi razliku između djece, pa tako imate vrtiće koje je uspostavila Sisačka biskupija, gdje smještaj te djece u vrtićima nije sufinanciran od grada Siska, dok primjerice u gradskim vrtićima jest. E, imali smo i situaciju kad se... Pre, ću vas zato što imam dojam da ćemo sad do kraja emisije navoditi sve primjere koje se tiču grada Siska i Sisačke biskupije. Dakle, vi ste sad tu naveli nekoliko primjera. Što dalje? Ko se treba oglasiti po ovom pitanju ako je sad tu izravno kršenje vjerskih prava, vjerskih sloboda? Što je s ministrom obrazovanja, što je s premijerom, što je vi ste pisali pučkoj pravobraniteljici. Sad to sve ostaje tako zatiše. Je li tko reagirao? Zašto nije reagirao? Dakle, nije zatišje. Ja sam podnijela tu prijavu pučkoj pravobraniteljici jer smatram da je ona trebala reagirati. Ona je to prebacila na dječju pravobraniteljicu i očekujem odgovor jer je zatraženo očitovanje grada Siska da bi se predmet proveo do kraja. Koliko znam, karita Sisačke biskupije poduzela je i neke pravne aktivnosti e, u tom e, smislu. Naravno da očekujemo da se o cijelom slučaju očituje i nadležno e, ministarstvo. Ukoliko se to ne dogodi, tada ću ja kao zastupnica koristiti instrumente koje mi e, stoje na raspolaganju. Jer mislim da ovu situaciju moramo raščistiti. Baš iz tog razloga, kao što ste rekli, to nije prvi slučaj, ima ih jako e, mnogo i e, šalje se potpuno pogrešna poruka. Znamo da u Sisku, u okviru Sisačke biskupije, financirano od Sisačke biskupije i vjernika djeluje pučka kuhinja koja hrani 150 gladnih ljudi. Dakle, stvar pristojnosti bi bilo obzirom da Sisačka biskupija ovdje u stvari obavlja ulogu koju bi grad Sisak trebao obavljati, brinut o svojim siromašnim građanima, to ne radi, da bar postoji neka komunikacija. Mislim da ste primijetili i svi oni koji ne poznaju sestru Smilju, mogli su zaključiti iz njenog izlaganja da je ona osoba dijaloga, da je ona e, cijelu karitativnu akciju e, kod pomoći ljudima stradalim u potresu na Banovini koordinirala na jedan ljudski način ne radeći razliku ne pitajući tko si što si nego ako si u potrebi da ti se izađe u susret i da je uopće apsurdno da mi u 21. stoljeću neko moramo objašnjavati što je hrvatski karitas i zašto je važno humanitarno djelovati zašto je važno biti solidaran zašto je važno pomagati ljudima koji su u potrebi zašto je to važno učiti djecu ako mi o tom raspravljamo u 21. stoljeću mi stvarno onda imamo duboke strukturalne probleme koje bi, po mom mišljenju, ne samo trebale rješavati državne institucije kojeg smo se dotakli, nego ustvari građani na izborima. Jer nije normalno da se biraju na čelo gradova, općina, države ili bilo koje razine vlasti ljudi koji, koji dakle, nemaju osnovne elemente solidarnosti i empatije za svoje sugrađane. Dakle, tebi su ti građani povjereni da brineš o njima, a ti ne želiš brinuti o njima i onemogućavaš onima koji brinu o njima da rade taj posao. Ako je to normalno, onda ja stvarno nemam više riječi. A u stoljeću moramo govoriti i poziciji i ulozi vjeronauka u školi već 30 godina. Vjeronauk je tu i vjeronauk ima svoju pravnu utemeljenost. Je li tako, profesore, Paži. A on stalno izaziva prijepore. Istina je. Izlazimo sad iz okvira grada Siska i Sisačke biskupije. Idemo na cijelu Hrvatsku. Istina je. Vjeronauk u školi prisutan je već, kao što ste spomenuli, 30 godina. No, vrlo rado bih podsjetio javnost, ali sve nas, riječima jednog već sada umirovljenog biskupa, da se vjeronauk 1990. godina samo vratio doma. U svoj dom, kamo je inače gdje pripada u svojoj povijesti. Ko imalo poznaje povijest odgoja i oprasovanja i ulogu crkve u tom kontekstu znat će da je sve tamo do 1952. godine vjeronauk a recimo to tako slikovito i bio prvi predmet na ondašnjim svjedočbama učenika kao, kao predmet koji se ocjenjivao i to je bio u jednom metaforičkom smislu znak koliko je zapravo vjeronauk bio važan za identitet, kulturu ali i vjeru ovoga naroda. Naravno nakon 1952. sve do 1990. godine vjeronauk u školi je bio proćeran iz svoga vlastitoga doma da bi se 90. Ih u taj dom ponovno vratio. On je danas ne samo s obzirom na međunarodni ugovor iz 1996. ili provedbeni između Hrvatske biskupske konferencije i vlade Republike Hrvatske ustrojen u zakonodavnom smislu na vrlo, ne bih rekao staklenim nogama, nego na vrlo čvrstim pozicijama, i u kontekstu dijaloga između službene politike i katoličke crkve u Hrvatskoj, kada je riječ o vjeronauku i nema nekakvih posebnih poteškoća ili nejasnoća, upravo zbog toga što su vrlo dobro definirana ona područja koja se odnose na državu i ona koja se odnose na biskupsku konferenciju preko katehetskih ureda pojedinih mjestnih crkava, onda naravno u tome kontekstu i nacionalno katehetskog ureda Hrvatske biskupske konferencije. Unatoč tome, Vjeronauk u školi je svakodnevni predmet omalovažavanja, diskriminacije, ali i ne samo toga. Ovdje ipak smijemo, neću reći pozitivno završiti možda ovu raspravu. Svi smo mi svjesni činjenice da vjeronauk puno toga pridonosi odgoju i obrazovanju, ali i ovome društvu. Svi smo svjesni činjenici da je vjeronauk u školi, premda se to u javnosti ne govori, jedan od najtransparentnijih predmeta. Zašto? On, on nije utemeljen i zaštićen međunarodnim ugovorom, nego se njega svake godine referendumom izabire To se ne čini ni sa jednim drugim predmetom unutar sustava odgoja i obrazovanja. Roditelji prvašića u prvom razredu osnovne škole, kao i mladića i djevojaka u prvom razredu srednje škole, iz godine u godinu zapravo raspisuju referendum i propisuju referendum o izražavanju svoje vjerske slobode u kontekstu katolič, pohađanja katoličkog vjeronauka i u okviru ovdje spomenutih brojke ali na području Hrvatske i šire. Kada gledamo brojku, kada gledamo sve uloženo Hrvatske biskupske konferencije, naravno i stvorene preduvjete od strane države koja omogućuje provedbu vjeronauka u školi, ima za vjeronauku u školi nade. On je jako dobro pozicioniran, o njemu smije biti rasprava, osobno mi je jedino žao i ovdje moramo to utvrditi, da je vjeronauk u školi na području sveukupnog europskog spivanja i korpusa uvijek sastavni dio obrazovnih diskusija. Niti jedna država još uvijek nije točno određena prema vjeronauku u školi neovisno o kakvom se modelu vjeronauka radi i rasprave u drugim, vje, u drugim državama na području Europske unije, ali i šire uvijek postoje. No smijem reći Da su najmanje u drugim državama Obojene politički ideološki Kada se o vjeronauku razmišlja Kada se o vjeronauku Raspravlja, raspravlja se na znanstvenim Na stručnim na, na, na temeljima empirijskih istraživanja Na dobro osobe Ali i na dobro društva Odavno su mnogi zakoračili onaj stvarni konkretni dijalog između vjerske zajednice i države, kakva god ona bila na različitim razinama područja Europe, mi još uvijek tapkamo na mjestu gdje smo se mainstream idejama od partizanštine preko ustaštva, komunizma i totalitarizma i slobode zakopali u promišljanja o poziciji vjeronauka u školi i o uopće mogućnostima uloge katoličke crkve unutar društva preko vjeronauka vjeronauk u školi je zapravo jedan od lica katoličke crkve kojim želi učiniti i lice ovoga društva puno radosnijim i boljim idemo još jedne temne. teme se kratko dotaknuti pustimo sad caritas i vjeronauk jeste li ikada čuli i doživjeli od kolega prijatelja da su možda imali problema na poslu s poslodavcem zbog svog vjerskog opredjeljenja da, da se nekome prijetilo otkazom ili da trpi nekako nasilje pa bilo je takvih slučajeva i javno e, dostupnih u medijima gdje su zbog priziva savjesti pojedine primalje ostajale bez otkaza gdje se radi pritisak na lječnike i žele se u stvari kod njih izazvati neki osjećaj grižnje savjesti ukoliko oni odbijaju u okviru svog liječničkog poziva izvršavati pobače. Dakle, to je bilo doista poznato, ali meni su se posebno kad sam bila zastupnica u Europskom parlamentu koja je velik naglasak stavljala na slobodu vjeroispovijesti obraćali zaposlenici pojedinih ustanova koji su rekli da su šikanirani zbog toga što su vjernici e, to su mogli potkrijepiti argumentima e, raspodjelom na niža radna mjesta e, bez obzira na njihovu stručnu spremu ili pak kad je riječ o, o plaćama ili o, o nekim beneficijama koje možda nisu toliko vidljive ali neki zaposlenici su ih mogli imati a neki drugi ne zbog toga što su vjernici ljudi se uglavnom ne usude to prijavljivati jer ne vide na koji način bi bili zaštićeni to je razlog zašto sam ja i pokrenula ovu javnu inicijativu da se napokon počne sustavno pratiti evidentirati i govor mržnje i zločin iz mržnje koji su, eh, koji su počinjeni prema kršćanima da se ne uzima zdravo za gotovo da smo mi većina pa zbog toga nitko ne treba brinuti o našim pravima vjerske slobode trebaju imati svi bez obzira kojoj vjeroispovijesti pripadaju i u tom smislu eh, država mora uspostaviti instrumente eh, i eh, praćenja evidentiranja kažnjavanja i objavljivanja tih podataka je se, se činilo ništa ili malo Sad je vrijeme da se krene. Pa, mislim da je bilo pojedinačnih slučajeva, ali e, sami vjernici koji su bili izloženi diskriminaciji nisu se usuđivali pokretati daljnje procese koje bi možda e, kulminirali sudskim postupcima zbog toga što su se bojali da će ostati bez posla. I ovdje vam je sestra Smilja rekla zašto se ravnatelji boje. Pa zato što im je osnivač osnovnih škola u gradu Sisku je grad Sisak. Dakle, njima je de facto poslodavac gradonačelnica Siska. Znači, kaže se veži konja gdje ti gazda kaže ili ćeš ti izbaciti karitas i humanitarne akcije iz škole ili sutra više nećeš biti ravnatelj. Dakle, poruka je jasna. Sjeverna Koreja je najbolji primjer za takve situacije. Dakle, u Sisku, ali i u nekim drugim sredinama to se nažalost događa i mislim da je zato važna ova emisija koja se zove Argumenti, jer se ja nadam da su naši slušatelji i gledatelji razumjeli argumente koje smo iznijeli i da će ti argumenti na kraju krajeva prevladati. Dakle, vjerska diskriminacija u Republici Hrvatskoj postoji dakle. i na nama je boriti se protiv toga svima, svim dionicima u društvu. Sestro Smiljo, Karita se dalje radi punom parom. Da. I neće jako, stati, i neće se obeshrabiti. Jako smo aktivni, evo moram reći sad putem medija, da smo oko 2000 ovaj, paketa poklonili sad za uskos, obišli smo sve o, kontenjere koji su po obiteljskim dvorištima i jako nam je dobra suradnja recimo u, u samom gradu Glini oko, 400, tisuć, oko 40, ovaj, 400 paketa smo poklonili o, pravoslavnoj crkvi, odnosno gospođe Branki Mikšić, odnosno ne znam kako se prezime, sam zaboravila, mislim da je Mikšić ili Bakšić, bakšić. tako da je mogla podijeliti pravoslavnim vjernicima sad za ovaj uskaz. Jako dobro, dobro surađujemo sa svim vjerskim zajednicima, tako da smo jako zadovoljni i idemo dalje, nećemo se bojati, ovo nas neće spriječiti da činimo dobro. Profesore, paži koliko učenika u srednjoj i osnovnoj školi pohađa vjeronauk? Koliki je to postatak i Iz dalje godine, u godine u godinu postatak je otprilike uvijek isti. Ovdje smo potvrditi da je i ove godine oko 91% učenika upisanih u osnovno školski vjeronauk Između osamdeset 84% i 86% u srednjo školski vjeronauk. Vjeronauk je siguran, nije upitan, nitko ga ne može izbaciti. Vjeronauk je siguran, vjeronauk je upitan ne samo s obzirom na zakonodavne elemente i, i, i na temelju onoga na čemu počiva u osnovnom sustavu i odnosno u osnovno školskom i srednjo školskom sustavu, nego vjerujem duboko i na temelju promjene mentaliteta koji će doći u hrvatskoj kad će shvatiti da je bez vjeronauka odgojni i sustav ipak malo skromno i siromašno o religijskoj kulturi se ne razmišlja o religijskoj to je druga kulturi tema samo se da ne. ne razmišlja u ovom trenutku da budemo i o tome još u nekim narednim emisijama hvala vam lijepa na gostovanju hvala, na hvala, na hvala, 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 hvala i vama na pozornosti poštovani slušatelji i gledatelji ja sam branimir gubić urednik današnje emisije sutra je samo kolegica Daniela dujmović ojvan Doviđenja i do slušanja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božim rukama. Novinari su ih pitali ko je Isus Krist. A crkva je i ljuska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Hrist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.